četiri. Fio. U školi. I skolen. Gdje smo mi? Vo er vi? Mi smo u školi. Vi er i školen. Imamo nastavu. Vi har ovo su učenici. Ti er eleverne. Ovo je učiteljica. Ti er lehreren. Ovo je razred. Ti er klassen. Što radimo? Hvad vi? Učimo. Bi lehrer. Učimo jezik. Bi leher et spro. Učim engleski. Jaj leher englisch. Učiš Spaniolski. Du leher Spanisch. On uči nemački. Han lehrer tysk. Učimo francoski, bilero frankski, učite italijanski, ilero italijansk. Oni uče ruski, di leo ruski. Učiti jezike je interesantno. Želimo razumjeti ljude. Vi vill förstå människor. Želimo razgovarati s ljudima. Vi vill tale med mennesko.